Da, ovdje u stožeru Hrvatskih suverenista ori se pobjeda, pobjeda. Ovi podaci koje su dobili pokazali su da su dobili za nešto više od 100 glasova. Evo, čestitke stižu sa svih strana. Ori se ovdje pobjeda. Evo, gospodine Pavliček, je li to gotovo sada? Pa evo, po svemu sudeći ova priča završena. Želim zahvaliti svim građanima grada Vukovara koji su pokazali da se ne boje. Znači, želim prvo se zahvaliti svojoj obitelji, svojoj supruzi, svojoj djeci koji su podnijeli ovu tešku kampanju, prljavu kampanju koju do sad nije viđeno u Republici Hrvatskoj, kupovina glasova i tako dalje. Ali građani Vukovara su malo pametniji. Ne možete ih kupiti s novcima sa 20-30 eura, neko će sutra ići u zatvor. Zbog toga mi smo dobili izbore. Hvala svima. Od sutra vraćamo grad svim Vukovarcima. To vam ja garantiram. Živjeli. Recite samo, ovo su rezultati, koliko je razlike u glasovima bilo? Mislim da je 100 i nešto glasova. 143 glasa razlike. Može biti koji gore dolje, ali ova priča je završena. Vukovar je dobio narodnu vlast, a ne vlast elitista. Od sutra gradimo novi Vukovar, novu povijest grada Vukovara. Živjeli. Da vas samo pitam, u gradskom vijeću kombinacije neke kakve su? Gradsko vijeće, ja sam rekao prije nekoliko dana, naših 6, 3 HDZ, 1 HNS, sutra ih pozivam službeno, danas neću, da se priključe u većini u gradskom vijeću i ovim putem garantiram svim pripadnicama srpske zajednice da će imati jednaka prava kao svi ostali naši sugrađani sukladno zakonu koji im pripada, kao i sve ostale nacionalne manjine i ovim putem želim čestitati Hrvatskom nogometnom klubu Vukovar 1991 što je ušao u prvu ligu. Ne može biti bolje danas. Za kraj samo još poruka protivničkom stožeru. Želim im sve najbolje, stvarno želim sve najbolje, nisu bili pošteni, ali ima Boga, ima naroda, svako dobro im želim. Dok se ovdje ori pjesma Marjane, s nama je i Mario Radić. Evo vaš komentar ovog izbornog rezultata. Kampanja je bila prljava, ovi zadnji potezi koji su bili sa glasačkim listićima imat će očito svoje dalje reperkusije, ali nećemo sad, mi ćemo danas proslaviti. Čestitam svima, evo, čestitam i onima koji su izgubili, mi ćemo dati sve od sebe, ovaj grad bude puno bolje. Gospodin Pavliček, evo kaže, David je pobjedio Golijata, s druge strane bio je HDZ i Domovinski pokret. A gledajte, to su dvije stranke koje su imale 80% glasova u prošlim izborima. Mislim, ja ne znam da li ima veća pobjeda u Hrvatskoj od ove pobjede. Ovo je najveći preokret koji ikad bio. Kampanja je bila vrlo prljava i vas su optuživali za to. Da, ali mene su optuživali zato, uzmite sve moje izjave, uzmite sve što sam ja govorio u kampanji, nađite mi jednu prljavu moju riječ. Ovo što su oni govorili, ja sam već to neke stvari sam već sudski počeo raditi, mislim ovo je prevršilo svaku mjeru, ali dobro, to je njihov stil. Ova pobjeda važna vam je ovdje u Vukovaru i s Hrvatskim suverenistima i Dominu. Kako nam nije važno, jasno da nam je važno. Nama je presudna pobjeda, mislim, dali smo si sve ovdje. Koliko čujem Kajkić je izgubio za nešto malo po mojim informacijama, ali to je bilo tijesno. Što je, recite, bilo ključno i u ovoj kampanji da bi se pobjeda ova dobila? Pa, ključno u kampanji je bilo da narod shvati da je promjena moguća, jer u prvom krugu dosta ljudi nije shvatilo da je promjena moguća. Kad su ljudi vidjeli da je promjena moguća, mislim da je to prevagnulo sve skupo. Poruka neka i vaša, evo, ovome stožeru, drugome, vrlo kratko. Puc. Hvala vam lijepa.